Diljem Hrvatske proslavljen je spomendan Svetog Blaža, biskupa i mučenika, kojim se narod posebno utječe u bolestima grla. Svečano je bilo i u Zagrebu u župi Svetog Blaža, gdje svake godine vjernici sudjeluju u grličanju. Sveti Blaž je bio liječnik, ali on je i medicinu zapravo upotrebljavao uvijek u suradnji s Bogom, da je Boga zazivao, kome povjerovao, pogotovo u liječenju. I onda tu, u jednoj specifičnosti, da uz krlu zapne neka kost, onda je to jedan specifičan i medicinski slučaj. A to je kod njega bilo da je povjerio onome koji će ga i kroz njegovu struku s njim surađivati da izbavi tog dječaka. I onda na uspomenu toga se vrši blagoslov grla, ali i svakog drugog zla. Svetu misu predstavio je pomoćni biskup zagrebački monsignor Ivan Šaško. Govoreći o progonstvima kršćana, kazao je kako se i danas ne želi prisutnost Kristovih nasljednika, čak i u društvima koje je oblikovalo kršćanstvo, pa tako i u Hrvatskoj. Ta ideologija neutralnosti ima svoje potpornje, svoje kontrafore. Prvi se vidi u izreku koji kaže da je vjera privatna stvar. Drugim riječima, šapćite ju na uho koliko želite, ali ne pomišljajte na krovove. Drugi je otklanjanju i same rasprave u društvu o najvažnijim pitanjima. Kako se to postiže? Jednostavno tako da se nešto proglasi svjetonazorskim pitanjem. Biskup je kazao kako se čini da nikad u povijesti nije bilo više progonjenih kršćana. Sveti su mučenici suprotnost ideologiji neutralnosti. Zato Svetoga Blaža molimo da nam pomogne, da ne budemo ravne duše, da nam vjernička hrvatska duša ne bude ubijena, nego da budemo osjetljivi, istančane duše, dok slušamo Isusa kako nas ohrabruje riječima na nekoj ulici u brizi za nas. Koliko vam puta moram reći da se ne bojite. Mučenička smrt Svetoga Blaža poradi imena Isusova svjedočanstvo je koje je živo i danas. Sve ono što je Božje, ono privlači. Ako čovjek uranjanje, a krštenjem smo tu uronjeni u zbilju Boga, i ako to upijamo čitavo vrijeme, u razvoju svome, u svome rastu, onda naravski da Sveti Blaž će privlačiti, jer on je bio onaj koji je upio, da tako slikovito kažem, u sebe onoga s kojim je rastao čitav svoj život. Jer naš rast nije samo u nekim godinama, nego kroz čitav život do konca našega ovozemaljskog života raste rast u dobru, rast u spoznajama, a prvenstveno u onome koji se u povijesti predstavio da je istina. Vjernici su se za ovu proslavu pripremali trodnevnom pripravom, a na središnjoj misiji suslavilo je 20 svećenika iz dekanata.